REM 100 puta dnevno, kad žena zavori, od milijun žena i druge uspješnice skinute s aktualnog Tonijevog albuma Ako to se zove ljubav, orile su se sinoć gradskim vrtom. Toni je u sve aktualne hitove otpjevao i svoje starije uspješnice i sada već bogatog glazbenog opusa. Popularni pjevač od početka godine ne prestaje nizati koncertne uspjehe, nekada sam, a nekada s mladim pjevačkim zvijezdama šova Hrvatska traži zvijezdu. Na sinoćnjem koncertu još jedno iznenađenje. Toni je nakratko prekinuo svirku i omogućio jednu prosidbu. Izvolite. Teško je ovo, ali evo. Publiku je za Tonija zagrijao najpoznatiji valpovački kauboj Jurica, sudionik šova Hrvatska traži zvijezdu. Na mom koncertu uvijek netko nekoga može zaprositi, samo treba pitati. Srce mi je veliko barem koliko je velika ova dvorana, kazao je Cetinski, našo je Antoni Tomasović nakon 2,5-satnog koncerta. Naravno, jesam nastupio u arenama većim i u dvoranama većim, ali moram priznati, evo, nije to fraza, to je stvarno istina, ovoliko srca, ovoliko ljubavi. I ja vidim ljude, mi možda ne znate koliko mi u stvari na Bini možemo vidjeti ljude, ja ih vidim. Ja vidim njih u oči, ja vidim njih u osmijeh, ja ih vidim. I kad su plakali večeras, vidim, znači kad su tužni, kad su sretni. Organizatori koncerta iz Zagrebačke agencije Gramofon najavili su pravi koncert i čini se kako se nisu šalili. Toni već večeras nastupa u Varaždinu.